za Hrvatsku bio je da im se da novu mogućnost i da ih se naprosto jednoga i drugoga pošalje put pod navodnicima Remetinca i što je moguće prije raspiše izbore. Nakon ovog jučerašnjeg svjedočenja možemo samo jednu stvar zaključiti, da gospođa Kosor nije govorila istinu, što je svima jasno, jer je ona nota bene bila i na čelu Hrvatskog braniteljskog fonda koji je MOL-u ustupio 7% dionica INE i utoliko zbog te prije svega laži, a vjerojatno i štete, ona postaje političko pitanje u ovoj zemlji, a gospodin Sanader najvjerojatnije pravosudno pitanje. Toliko se čak usuđujem kazati da se je HDZ pribojavao povratka Sanadera, neću reći da su oni utjecali na zatvaranje gospodina Barišića, ali sam siguran da bi im najviše odgovaralo da se Sanader nije vratio iz Amerike. Međutim, ono što je bitnije od toga da vlada apsolutno nema nikakve vjerodostojnosti i ono malo krnjeg legitimiteta kojeg je ovoj vladi Sanader ostavio nakon bijega u Ameriku ili kamoli već, nakon jučerašnjeg svjedočenja im je uskratio.